Poštovani gledalci, lijep pozdrav iz Brateljevića. Tačnije, nalazim se nekih 1 km od Brateljevića prema Djevajačkoj pećini. Tu sam trenutno na platovu Djevajačke pećine i došao sam jednostavno da vam ispričam priču o Djevajačkoj pećini, gdje se nalazi i po čemu je ona značajna ili bitna. Zašto ljudi ovdje jednom godišnje dolaze kao svetište, posjećuju tu Djevajačku pećinu u kojoj se nalazi Djevajački grob ili mezar. O tome ću vam ispričati priču. A evo kako izgleda plato ili prostor niže Djevajačke pećine. Priroda je zaista lijepa, ugodan je boravak ovdje. Hladovina, temperatura za neki 10 stepeni niža nego u gradu ili gradu Kladnju ili Brateljevićima. Kao što sam rekao, Djevajačka pećina smještena je, to jest udaljena 1 km od naselja Brateljevići, iznad desne obale rječice Bukovice. To je ova rječica dole što sam vam pokazao. Pritok je Drinjače, oko 30 metara visoke iznad doline. Ovo su stepenice koje vode prema Djevajačkoj pećini. Pretpostavlja se da je znatnih dimenzija, nekih dužine 250 metara, širine 30 metara i visine do 20. U pećini, i to sam spomenuo, nalazi se Djevajački grob po kome je pećina i nazvana. Dio pećine uređen je za turističku posjetu. Ovo su stepenice koje vode do Djevajačke pećine. I evo me, poštovani gledalci, ispred Djevajačke pećine. Boga mi, nije bilo tako jednostavno se popeti uz ove stepenice. Strmo je zaista. Ima veliki broj stepenica, a ovo je ta Djevajačka pećina. Ovako kada sada je gledate, nekako izgleda bez posjetilaca i dole upaljeni reflektora, izgleda itekako sablasno. Sad, koliko ja mogu sići dole i pokazati unutrašnjost, ne znam, ali ono što mogu kazati za Djevajačku pećinu jeste da je kao mjesto ljetnje klanjanja kladenskih muslimana poznato još od kraja prošlog stoljeća. U pećini se u posljednji utorak pred Aliđom učila dova. Spominju se i u krš utesane merdevine koje služe kao mimbera odakle je imam govorio hutbu. Da li je to ovo mjesto ili nije, sad ja tačno ne znam. Ali ono što je zanimljivo spomenuti za Djevajačku pećinu jeste to da je služila kao sveto mjesto od ranog bronzanog doba, možda već i od mlađeg paleolita, pa sve do srednjeg vijeka. Ovdje je izuzetno hladno. Kasnije se poštovanje ovog mjesta nastavlja kao dvorište koje pripada Jurjevskom krugu u cijeloj sakralnoj povijesti Bosne. Sveti Jurje je jedna od ključnih svetih osoba. A svetom Juriju islam dodjeljuje mjesto dobrog kao, kako svjedoči jedna dova Uvejsa efendije Karenije Jemenca. Poštovanje svetog Jurija prisutno je među muslimanima širom svijeta, a crkva povezana s njim u mjestu At-Taiba jedno je od svetih mjesta za muslimane. Ovo je ulaz u pećinu, ogromna je. Danas je to uz Ajvatovicu kod Prusca najveće mjesto zijareta bosansko-hercegovačkih muslimana. Uvedene su i promjene tako da dovi prisustvuju žene, a molitva koja se nekada učila na kraju pećine, postoji dio koji se zove mihrab, sada se uči napolju. Objekat kulta postao je Djevajački grob koji posjećuju uglavnom žene na koje ostavljaju zavjetne darove
u vrijeme dove. Krajem augusta dova je pomaknuta iz ciklusa takozvano Jurjevskih dova. Pećinu posjeti između 20 i 30 hiljada ljudi. Ulaz je ogroman. Unutra, kako sam rekao, bez svjetala izgleda sablasno. Ovako bez posjetilaca i kada ste sami, zaista nekako je kao iz horror filmova. Velika, ogromna. Rekao sam u samom početku da je dužine 250 metara, širine 30 i visine oko 20. Ja ću se ići još niže. Kao što možete da primijetite, pećina ima prostran ulaz i na obje njegove strane nalaze se urezani crteži. Sad koliko se ovdje to može vidjeti, ne znam. Koliko se da to primijetiti, to mi nekako... Aha, ovamo nešto piše. Da li je to... Da, evo, to su ti crteži. Sad koliko to kamera može pokazati. To su ovi crteži. Da li ih je ko mogao dešifrovati ili ne, to ne znam. Ali postoje. Evo ih dole isto. Ovdje je zaštitna ograda, vjerovatno, kako bi se to zaštitilo, ne bi se skrnavilo. Pošto ovdje vidim piše još nekih imena koja se mogu pročitati, ali, Bože moj, to smo mi. Ali oni tamo sigurno nisu. To su ti crteži. Ima ih dole i naniže. Nekoliko njih po samom dnu možda pripadaju najstarije fazi crteža u Djevojačkoj pećini. Sada bez rasvjete ovdje teško se može išta vidjeti. Ovdje su i staze. Kako mi neprijatno, sam sam ovdje i ne izgleda mi baš ugodno boraviti, iskreno, veliko. Ovdje se ne vidi baš najbolje mrake, ali pozajmit ću snimak sa YouTube kanala Studio Onko koji je posjetio ovu pećinu u vrijeme kada se dobilo, tako da ćete imati priliku da vidite kako ona izgleda i iznutra sa masom ljudi koja je posjetila je kada je ovdje se dobilo. Moja želja bila da dođem i pokažem vam ovu pećinu i kada nema ljudi koji posjećuje u to vrijeme. Ali jedno je interesantno da bez obzira da li bila dova ili ne, ovo mjesto treba da bude osvjetljeno i da bude neko da ispriča ljudima koji dođu ovako kao ja šta je to u stvari i zbog čega je ona bitna. Što hoću reći da se veoma malo pridaje pažnje ovakvim i sličnim destinacijama u Bosni i Hercegovini. Ovo je jedna blagodat od prirode darovana. Ali eto, u ovim svakodnevnim danima loše iskorišteno. Lijep pozdrav
sa platoa Djevojačke pećine. Tačnije na samom ulazu. Imam tu štimanje, sve podešavanje. Idem gore. Pa, Ode ja da se smrzim, pa ću se vidjeti dole ako Bog da. Hajde. Evo. Uključujemo dalje kameru. Snimanje. Hvala. Odakle si? Ej. Srebrenik. Evo nam prijatelje iz Srebrenika. Ide u Djevojačku pećinu. Dolazim svake godine, Safet Osmanović se zovem. Drago mi se kaže, posjeći ovako lijepo mjesto što voliko ima naroda. Kaže, zahvaljujem za svima koji su došli. Ako Bog da naredi godina da uvećamo taj broj. Tako je, da uvećamo skup, da posjećujemo ovakve druženje, manifestacije. Svako i to dobro, Allah imane. Allah imane, svako dobro želim. Da. Poštovanje, gospođo, kako ste? Dobro, kako ste? Odakle ste nam, gospođo? Mi smo iz Visokog, tam B. Mahala. A, B. Mahala. I je li prvi puta na ovom mjestu? Prvi put, baš je dobro. Znači, malo te ne fasciniran, je li tako? Fasciniran. Koja je tu? Televizija, studio Omko, kanal Studio Omko, YouTube kanal. Jel imate koga po selami pozdraviti? Ma selam i familiju, sve svoje, hajde. Evo, tako je, ide jedan veliki selam za sve. A mi idemo da zabilježimo malo. Koji brko? Evo idemo da snimimo malo brko. Poštovanje, Nano, kako si? Odakle nam Nana dolazi? Dolazimo iz Teslića. Teslić. Da, iz Rodrevića. Jel vam prvi puta ovdje? Drugi puta. I imate plan i u narednim periodu? Tako Bog, da. E, to je fino čuti. Budemo zdravlje vas dobro služi, jel tako? Prilično dobro. Jel imate koga poslani pozdraviti? Pozdravljam sve svoje sinove, snahe, Sloveniju, sviju. Evo vidi jedan pozdrav od kanala. Poštovanje, evo nam još jedne Nane, kako se vi zovete? Samom selam. To je najvažnije, ide selam i ne treba drugo ništa. Evo nam jednog zanimljivog sagovornika, jednog ozbiljnog čovjeka, gdje brada, brko je tu, bi trebalo biti ozbiljno, tako? Upravo tako, to je umjetno. E, poštovanje, gospodine, kako ste i selam, jeste dobro? Aleikum selam, dobro, a vi? E, mašala, nikad bolje ugore vrijeme. Odakle nam dolazimo? Mi dolazimo iz Tešnja. Tešanj. E, mi smo Tešnjaci. Mašala, ima nam, znači, ovdje, ovo je sad, danas, koliko sam ja mogao da skontam, Bosna u Malu. E, pa, upravo tako. Je li vama prvi puta ovdje? Nije, meni treći puta. Treći puta. I treći puta, znaš, ako budu da mnogo nema. Znači, i dalje planirate posjećivati ovaj mjesto. Zanimljivo. Zanimljivo. Hvala vam zaista što ste pristali da govorite za moj YouTube kanal. I, dakle, televizija Studio Omko, TV Studio Omko kanal. Ja mislim, skoro sam bio na Čuljanoviću, pa sam nas isto snimao, pa sam u Srebrenicu. Bio sam na Čevljanovićima, snimao sam ja gore. I u Srebrenicu. Snimao sam. Zbog mogu stajninga. Imam posebno stajning, ja. Da. Dobro. Jel želite vi šta za televiziju? Ništa, sve je dobro, evo dolazim više puta u naredni. Znači, ovo nije prvi put. Nije, možda i sedmi put. Samo nijekad je korona. Naravno, evo, neko dobacuje od ovih naših da poselamimo prvo organizatora, to ne bi trebalo nikako propustiti. Mnogi to propuštaju, zaboravaju. Ovo je pravo koje... Prva Hanuma koja je rekla naša Nana. Hvala ti, Nano, u ime organizatora. Idemo dalje, pošto ima još ljudi, trebamo snimiti sve da stignemo sve. Hvala vam puno. Živi zdravi bili. Evo, ljudi idu. Da malo pokažemo, zaista je uspon, pogotovo koje je malo u godinama lošijeg zdravlja. Ali ljudi, ako treba i puzić, idu da vidi to mjesto da posjeti. Idemo prema Djevojačkoj pećini. Isto tako svemilosnoga i plemenitoga. I nas, njegovi pokorni... Ja ću malo požuriti. Nije lako uspostaviti tu vezu.
ovdje je dobro što ipak ima širina za ljude koji se kreću, za one sa slabijim zdravljem. Tu su i zaštitne ograde da se ljudi mogu pridržati. Za one koji se umore, imaju klupe za odmaranje. Evo jedan dječak za mnom je požurio. Jedan dječačić. Aha, dobro, izvinjavam se. Možda se druže? Zadihalo se, ha? Zadihalo se. Evo, isti sam ti. Lako, pa lako. Ovdje, ovdje. Ljudi, baš noga da zaboli. Ali se isplati. Tako, evo, idemo do vrha. Nema predaje, druže. A, konačno smo stigli. Pa imaš ti nešto. Konačno idemo ka cilju. A cilj je po prvi puta da zabilježimo djevojačku pećinu. Tamo. Hvala li. Evo nas, narode, na samom ulazu djevojačke pećine. I novinar, naravno, kao i svaki drugi. Ako bolje ide. Ima dušu pa se zadiši. Ovo je želje. Ali je nemoguće ovo zaobići. I ni u kom slučaju ne bi želio da zaobići. Evo i jednog mladog dječaka, da malo i njega zabilježimo. Neka ide za YouTube kanal, je li tako, druže? Jedan lakić može. To, bravo. Dole će nam biti mračno, ali ćemo probati da nađemo svjetlo. Idemo. Pogledajte kako to izgleda. Ovdje, baš kako bi rekao, malo strašno. To Arel dječak, jel tako Arele? Ovdje sam, kao što sam rekao, po prvi puta. Može, može, može. Evo nam Nana iz Teslića. Ima Nana iz Teslića i obišla. Tako je, Nana, dok sam ja dole snimao, Nana je obavila svoju svetu dužnost. Ovdje ćemo malo da napravimo, znači, jedan kružni tok. Snimit ćemo
dio, unutarnji dio pećini. Sad ne znam koliko će tu moći, ali... Jer mračno je, a nismo ponijeli nikakvo svjetlo. Vidi polako kako je lim. Aha, polako, nano, polako. Nemoj past. Da malo. Struja nam je stala na kameri, ali nema vezi. Zabilježite što opet nešto. Hoće, hoće, može se osvijetliti, nije to problem. Idemo da zabilježimo, tu smo da zabilježimo komplet djevojačku pećinu. Koja je zaista, zaista ogromna pećina. Ovo je ujedno i simbol prirodi. Inače je ovo mjesto i fino za da se hladiti. Evo, evo, ide, ide za kanal Studio Onko. Ma i ja da vidimo. Ovako da zabilježimo, malo je mračno. Struju smo izgubili. Evo je pudrinje. I kako se osjećate ovdje u ime hladu? Jeli je to. Ovo je zaista simbol prirodi. Niste se kajali, ha? Tako i ja se nekaj. Idemo da zabilježimo gore dalje. E, hvala vam puno. Hvala, hvala. Ma, aj, kad si fotokontrolator vozio sijeno, ono... Ma, idem ja tu, tako je. Mladu, kad si krao. Glavno, krao, mladu. Pa ja, meni spotiću, kaže, pa kamo mlada, kako ću ja mlada snim kad sam nakrade? Ja, ne, tu misliš, podala. Ma, jaba. Aj, četno da budi. E, živ bio, hvala vam puno. Evo, tu je taj, valjda, sami čin, gdje se neki slučaj desio. Naravno, ovdje narod i molcu obavlja, a kao što se vidi, to je bilo to. A mi se vraćamo dalje, nazad. Ovdje je zaista rijeka ljudi u ovoj pećini. Ja znam da je malo mračno, da se slabije vidi, ali ipak bitno je da se donese i zabilježi ovih kadrova. I ukoliko pogledamo sam dio ove pećine, to je dakle ogromno, ogromno veliko. Fenomen prirode ili simbol prirode u Bosni. Kao što smo ušli u sami ulaz ove pećine, djevojačke pećine, tako ćemo polako i da iziđemo. Još ćemo napraviti jedan kraći osvrt, kadar ovog predivnog mjesta. Ovdje je dole, koliko vidim, vlažno, to je valjda... Nemoj dole slazi, dole ima struja. A nema veze, valjda neće otrist. Hoće, hoće. A hoće, znači? Aha, struja ima dole, kaže, koliko se zagazi. Evo, to je bilo tu. Idemo nazad. Ovdje je još jedan kolega, snimatelj, novinar. Pozdrav, pozdrav. Ajme, izlazi od gore. Dede!
Dobro je da nisam jedini. Evo nam jednog kolegi iz Zavidovića koji isto snima za YouTube kanal. Ta moja preporuka. YouTube kanal? Tako je, tako je. Evo, da, stolove radio. Jesam. Evo da zabilježimo malo ovdje ove koji su posjetili. Ja ne znam tačno što što. Ok, se radi, ali malo da zabilježimo. Kad ste već tu došli, malo da. Imate li šta reći za ovo mjesto? Kako se zovete? Nije tajna? Aldin. Aldin. Jeste, prvi put sam eto tu, imam te rodbine ovdje u Brateljevićima, ali nikad nisam eto prvi put sam došao sa familijom ovdje da malo odmorimo i da posjetimo, da vidimo. I vaši utisci. Ma lijepi su. Prelijepi. Ma lijepi naroda ima, došla je. Tako je. Ma da kažu kad nije po prošli godina, ali eto dobro je sve. I meni isto prvi puta, ali vjerujem da se ni sekunde ne kaje kad pogledamo ovo veliko zdanje, odnosno ovu veliku pećinu. Ovo je znači ne samo fenomen, već simbol prirode. Ovo se rijetko viđa. Da. Ovo se može još bolje uraditi, ali ostavlja se izgleda ono kako je po prirodi opisano, tako da i traje. Dobro, samo da se napravi ljepši ulaz i prilaz. I malo osvjetljenja više. Da narod može lijepo prijeći, tako. Pari osobe to da može ovako. Tako, hvala vam puno što ste pristali da govorite za moj YouTube kanal, a ja nastavljam dalje sa novim pričama i novim sagovornicima. Idemo, narode. I kad se izlazi iz same pećine, priroda, znači baš udara u oči, pani, pogleda. I to je dobro prije. Tako je, tako je, evo, znači dobacuju da priroda baš zapanjuje poglede posjetitelja. Znači svaka riječ je opravdana. Dosta smo snimali prema gore. A sad je konačno vrijeme da snimimo i padine. Idemo. Izdale noge ili snaga, šta, zdravlje? Pa znaš šta mogu ti reći, ovo je baš uspan. Jel prvi puta? Drugi puta? Znači posjećuje se prvi puta na ovu, drugi puta sa zadovoljstvom se dolazi. Hvala vam, zaista divno je ovo vidjeti. Idemo sad prema glavnom putu. Ja se nadam da sam zabilježio divnih kadrova, da ovo nešto valja. Gospođo, može li se? Nema. A? Što? Poznat će me na ovom. Pa i treba da te pozna, ovo je sve što gdje bi te trebali poznati. Ajde. Tako je, ovo je baš fino. I hvala vam što posjećujete ovakva mjesta. Dobro, hvala. To se treba... Da sad ukrenim, ako god da sam došla do pećine. Da, vidi, vidi, vidi. Pa... Da vidi narod da sam stigla preći. Evo, ova gospođa je opravdala svoj cilj narode, onaj ko sumnja da belo je se prevario. Tako je. Odakle nam gospođa dolazi? Iz Vozovući. Iz Vozovući. Ja. Evo, znači gospođa iz Vozovući dolazi baš da posjeti djevojačku pećinu. I narednih 40 godina da posjećuje ovo isto mjesto. A ja ovako usput da je sretnim da snimi. Ako bude. Hvala vam puno, zaista. Bilo mi je zadovoljstvo, čast. Studio Omko kanal, YouTube kanal, studio, evo, piše na leđima. Tako je. Kad će biti emitovana? Večeras ako Bog da. Večeras ćemo, možda ne sve, ali većinu sadržaja. Evo i mladog dječaka. Odakle dječak dolazi? Srebrenik. Srebrenik. Mašala, pravi momčina. Mogu se izići gore, nisu se umorio, jel? To, bravo, jedan je veliki, bravo. Idemo jedan lajkić za YouTube kanal. Može ovako jedan lajkić. Tu, sad si pravi dječak.
Ajmo, jedan ovako lajkić za YouTube kanal iz djevojačke pećine, jel tako? Jesi posjetio djevojačku pećinu? Jesam. Kako je bilo? Lijepo. Odlično, bravo za mladog dječaka. Kako se mladi dječak zove? Ashad. Evo, znači mali dječak nam je posjetio djevojačku pećinu. Bravo za malog dječaka, ide jedan lajkić od kanala, od TV kanala. Blago onome koje sam vratio, ja kažem. Idemo. Evo još mladi Raje za djevojačku pećinu. Pa jedan lajkić može. To, bravo, mlada Raja. A gdje nam ti ideš, jel djevojačka pećina, jel? Neće on da govori. Neće da govori. Idemo, narode. Evo mahanje, idemo. Po jedan lakić, može? Bravo. Dakle, ovdje zaista niko ne bježi od kamere, svi želi da kažu da su tu, što je zaista za sve pohvale ovo. Ipak ovaj, na ovakvim se mjestu pojaviti i kazati, evo me, tu sam. Naravno. Odakle nam gospođa dolazi? Tuzla. Ovdje Tuzla baš, ovaj, kako da kažem, dominira, tu su mnogi iz Tuzli. Dakle, zabilježili smo jedan zaista divan prizor djevojačke pećine i potrudio sam se da donesem priču koju mnogi nisu donijeli. Znači, dolazak i povratak u punom kapacitetu bez prekida snimanja. Ovdje rijeka ljudi se sliva, zaista. Može se, gospođo, može? To je bitno, znači udarno. Tako je, bravo. Jedan lajki za televiziju, može. Bravo, mlada Raja. I to bi bilo otprilike obilazak sami djevojačke pećine. A mi idemo da snimimo dalje reportaža, dalje priča, tako da vam neće nedostajati drugih sadržaja. Vidimo se, narode, u našoj novoj priči.